Prije nekoliko dana Lukavac je imao proglašenu epizodu uzbune, koja upozorava na nedozvoljene količine opasnih materija u zraku i upućuje građane da se što manje izlažu u njihovom djelovanju. Već godinama taj industrijski grad je smješten na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine, u redovitim izvješćima ekološke crne hronike, uz Tuzlu i Zenicu, a u kasnu jesen i Sarajevo, uz boke makedonskim i kineskim gradovima koji se doslovno guše. Nije to kao u Sarajevu. Ovdje je to konstantno, Lukavac je uvijek zagađen i nikad nije normalno. I ljeti i zimi, a mi kao kladiončari kad prati rezultate, pratimo izvještaje o zagađenju. Proglasi se uzbuna, u stvarnosti se ne dogodi ništa. Toga što koksare zagađuje zrak, također zagađuje i vodu. Rijeka Spreča koja je nekad bila veoma bistra rijeka, danas je puna onečišćenja te ona je ugrožen biljni životinjski svijet, a svjedoci smo često umora riba. Sva tlo je neupotrebljivo što utječe na razvoj poljoprivrede. Rijeka Spreča je nekad bila velika turistička atrakcija, a nama mladim je to danas uskraćeno zbog zagađenosti biljnog i životinjskog svijeta. Samo centru grada nalazi se fabrika Sud, od koje je nastalo bijelo more. To nam more svakodnevno prijeti da se izlije, ali smo zapazili da se to more može iskoristiti u neke pozitivne svrhe, kao na primjer što je kultivacija zemljišta. Industrijska postrojenja mogu smanjiti zagađenje tla. Zahvaljujući novom ekološkom projektu profesora Tehnološkog fakulteta Zahudina Smanovića. Riječ je o sadnji brzo rastućih azijskih drveća na zemljištima koja su kontaminirana različitim kemijskim elementima uslijed proizvodnih procesa. Nedaleko od fabrike sode na samom ulazu Lukavac smještena je cementara u kojoj postoje indicije da se tu spaljuje velika količina otpada. I ta fabrika zajedno sa ostalim je veliki zagađivač zraka. Kako je naš grad turističko mjesto, mi mladi želimo da naš grad bude čist, kako za stanovnike, tako i za posjetioce. Građani Lukavca se sve više guše i truju uslijed zagađenja zraka, a statistike pokazuju da sve više stanovništva, naročito djece, boli od teških bolesti. Industrializacija je svakako bitna jer tu rade naši očevi i djedovi, a sva ta radna mjesta treba sačuvati za buduće i sadašnje generacije. Apelujemo naše nadležne da ove fabrike iz svojih bruto prihoda izdvajaju za ekologiju, jer mate nas mladih je da želimo doživjeti stotu.